Dosta trenera s kojima komuniciram, pitao me kad krenut, kad treba krenut sada, možda ste već i zakasnili. Jer sad kako je isto ova korona i tako dalje, krenut ću sa trenizima, krenut ću sa online trenizima kad ovo malo prođe, poslovit ću se oko posla malo kad prođe, pa kad skupim novce, pa kad krenem ovo, kad krenem ono, nemojte to raditi. Znači sve što možete krenite danas, jer to će vas natjerati da budete bolji. Nebitno da li se radi o seminaru, da li se radi o pokretanju nekog posla, nebitno da li ćete se negdje zadužiti da bi nešto krenuli, to će vas natjerati, to će vam biti motiv da napravite posao. Razumijete, ako čekate ono, čekam dok nađem vremena, čekam dok skupim novce, proći vrijeme. A vrijeme koje izgubite ne možete nadoknaditi. Znači, gledajte gdje ste u odnosu na danas za godinu dana. Razumijete, danas trebate krenuti. A sve se može posložiti, sve se može dogovoriti, sve se može napraviti, možete krenuti puno lakše nego što mislite. Ali dok to ne prelomite sa sobom, nećete se pomaknuti. Ono što je problem većini ljudi, nepoduzimanje akcije. Znači, ne poduzimanje akcije, morate poduzimati akciju, a ne da ništa ne radite, neće se stvari same popraviti, samo doći. Možete vi sanjariti, možete imati planove, ali ako ne poduzimate akciju, makar svaki dan se malo pomaknuti prema nečemu, neće se ništa desiti. Ako ja svaki dan uploadam 3 videa na YouTube, a imat ću ih 100 u mjesec dana. Razumijete, ako pročitam 10 strana svaki dan, pročitat ću ih 300 u mjesec dana. Ako napravim nešto vezano u svoj posao, i to ću napredovati. Tako da, kažem, morate krenuti sada. Nema čekanja. Ne treba biti sad glup ni lud pa uletiti u nešto bez veze, ali trebate krenuti sada. Graditi nešto što želite, znate kako kažu ovaj empire, graditi svoje neko carstvo sada.